nasred časa, Bosiljka Pušić. Jednog dana, nasred časa, cjedulja je name pala. Osvrnuh se, tačno vidjeh koja mi je ruka dala. Gledala me netremice, pokazujući cjeduljicu, ja osjetih istog trena da sam crven sav u licu. Nikada se prije toga nije meni obratila. Ni pismeno, ni usmeno. Ko da nije shvatila. Šta se meni to dešava? Kada sretnem njene oči od dubokog dubljeg mora, od čega mi srce skoči. I taman kada drhteć uzeh cjeduljicu da otvorim, kraj mene se fizičarka iznenada ljuta stvori. I uze mi cjeduljicu, uz to prozva za ocjenu. Nije sam čuo što me pita na poruku misleć njenu. Da stigoh tu cjeduljicu, da pročitam, bar otvorim, ne bih sada osjećao cijelim tijelom gorim.